Dobro vam večer, cijenjeni gledatelji. Vrijeme je za dnevnik, evo što smo vam pripremili. Zimske službe položile prvi ispit, prometnice tijekom vikenda prohodne, no nova iskušenja već ih čekaju. Snijeg bi trebao padati čitavoga tjedna. Velika tragedija potresla Josipovac Punitovački. Dva dječaka, nakon što su upala u improvizirani bazen za navodnjavanje, preminula u osječkom KBC-u. Započeo blagoslov kuća. Svećenici napominju da dolaze kod svakog vjernika, bez obzira imao on za lukno ili ne. Na osječkom području tijekom vikenda napadalo je približno 5 cm snijega. S obzirom da su prognostičari najavili padaline koje ujedno nisu bile tako obilne, zimske službe nisu imale težak posao. Iako se najavljuje da bi snijeg trebao padati čitav ovaj tjedan, nije riječ o većim količinama i dok pada ovakvim intenzitetom, zimske službe, kažu nam, neće imati problema. Prvi ovogodišnji, ali i ovozimski snijeg nije iznenadio zimske službe koje brinu o prometnicama na području našega grada i okolice. Voditelj cestingove zimske službe kaže kako je za njihovu pravovremenu reakciju potrebna dobra i točna prognoza, a ona je za subotu bila upravo takva. Mi smo izvršili preventivno pospavanje sa mokrom solju i plus suho. Plus oko 24 sata izašli smo van ponoviti, jer snijeg počeo padati intenzivnije i pala je temperatura. Jučer u toku dana smo srali, sam uklanjali snijeg, tako da nama južna obilaznica bila kompletno i suha u poslijepodnevnim večernjim satima. Slična je situacija i na 180 km prometnica o kojima brine Unikomova zimska služba. Znači, radili smo subotu, nedjelju, jutro smo u 3 sata posolili ceste, znači ceste su zasićene sa soli i čekamo sad nove padaline, glavne ceste su spremne za prijem novih oborina. Pa snijeg se zadržavao u subotu na nedjelju, bilo ga nekada do 3 cm, ali posipali smo sa soli, raličili tako da to se sve otopilo, ceste su kao što vidimo došli smo do asfalta. Nadamo se da će biti neke velike oborine, ako bude mi smo spremni, soli imamo, kamioni su spremni. U Unikomu imaju na zalihi 300 tona, a za vrijeme snimanja stigao je još jedan tegljač, tako da nema razloga za brigu. S obzirom da cesting održava 2400 km prometnica, njihove su zalihe puno veće. Mi imamo za zimu, nam je osigurano 12.000 tona soli. 12.000, mi na zalih imamo cirka 5.000 tona. Znači preko skoro 50% potrošnje mi imamo na zaliha. Bez dobre zalihe nema ni zimske službe. Zašto? U slučaju se zatvori autocesta Rijeka Zagreb, nema dopreme soli. Jer sva sol je na zalihama u lukama. Niske temperature otežavaju posao jer sol najbolje djeluje do minus 5 Celzijevih uz prolazak 200 automobila u sat vremena. No ni one pa ni velika količina snijega nisu najgore za zimske službe. Najveći je neprijatelj vjetar. Ako 20 metara, 30 metara vjetar je u sekundi, onda stvara probleme nanose snježce, pogotovo prijašnjih godina prema Klisi, Erdutu, tu je bilo nanosa do metar. Sam snijeg ne, temperatura. Sol djeluje do minus 5, ali mi isto radimo, imamo mi na zalih, imamo 40-50 tona kalcija klorida koje služimo za mokro posipavanje kod niskih temperatura. Tako da dajemo sve od sebe maksimalno koliko mi možemo dati trenutima dati, ali nismo mi sve mogući. Prometnice u gradu su zaštićenije od jakih udara vjetra, no ni tu posao nije jednostavan. Najkritičniji dijelovi grada su znači duple trake gdje moramo ići sa dvije ralice uparene i problem nam je kad je promet u gradu gust, onda tako da bi molio da građani ako mogu kad vidi da pada snijeg da se čisti, da što manje izbjegavaju u promet ako ne more. Unikom je prometnice podijelio u 4 prioriteta, a tijekom vikenda samo četvrti nije čišćen. Četvrti prioritet inače se čisti po odobrenju grada, znači to su ceste gdje je manji promet, znači slijepe ulice i to. Znači to se čisti kad bude veće oborine, ali sad nije bilo potrebe. Unikom u svoje nadležnosti ima i nogostupe i trgove, a građane podsjećamo kako su dužni očistiti ispred svojih kuća, zgrada i poslovnih prostora. Već oko podneva snijeg je počeo ponovno padati, no iz Unikoma i cestinga uvjeravaju kako su spremni i kako dok god nema većih količina odjednom, neće biti ni poteškoća. Cestingovih 67 ekipa i Unikomovih 11 ralica spremne su za intervencije 24 sata na dan. Dvoje djece u dobi od 8 i 11 godina smrtno je stradalo u tragediji koja se dogodila u improviziranom bazenu za navodnjavanje u Josipovcu Punitovačkom jučer između 13 i 13 sati i 30 minuta. Tijekom igre na ledu u jednom su trenutku propali u hladnu vodu, a usprkos liječničkoj intervenciji preminuli su u KBC u Osijek.
Policijsko izvješće o detaljima ove strašne tragedije za sada ne donosi nove informacije s obzirom da su istražne radnje vezane za okolnosti koje su dovele do stradavanja dvoje djece i dalje u tijeku. Jučer 3. siječnja, negdje između 13.30 i 14 sati u Josipovcu Punitovačkom u izgrađenom improviziranom bazenu za navodnjavanje na ograđenom zemljištu došlo je nažalost do utapanja dvoje djece u dobi od 8 i 11 godina. Djeca su iza 14.30 sati izvučena iz navedenog bazena i pružena im je pomoć od strane hitne medicinske pomoći i preveženi su u Klinički bolnički centar u Osijeku. Nažalost, iza 17.30 sati smo zaprimili dojavu iz Kliničkog bolničkog centra da su djeca preminula. Evo, u ovom trenutku i dalje obavljamo potrebne mjere kako bi utvrdili sve činjenice i okolnosti ovog tragičnog događaja. Zimsko doba sa sobom donosi opasnosti u prometu, posebno dok su kolnici zaleđeni ili prekriveni snijegom. Upravo zbog toga iz policije upozoravaju građane da prilagode vožnju uvjetima na cesti. Naravno, u ovakvim uvjetima, zimskim uvjetima stanja na cestama, kad je kolnik prekriven sa snijegom, moramo biti krajnje oprezni kako ne bi došlo do prometnih nesreća, kako ne bi sebe, a i ostale sudionike ugrozili tijekom prometovanja. Tijekom vikenda, na sreću, policija nije zabilježila povećan broj prometnih nesreća, što govori o tome da je na cestama bilo manje vozila, ali i da su vozači bili oprezniji. Ovaj vikend nam govori o jednom konstantnom broju, čak i smanjenom broju prometnih nesreća. Iz policije naglašavaju da vozači ne upravljaju vozilom ako nemaju propisanu opremu. Kad stupamo u promet prije upravljanja moramo vozilo propisno očistiti, znači vjetrobranska stakla i sva ostala stakla, kako ne bi došlo do naglog kočenju ili pri ubrzavanju da nam snijeg padne na vjetrobransko staklo, tako da nemamo pregled vožnje i kolnika. To je jedna isto od mjera. Evo, ja bih prvenstveno, znači preventivno upozorio sve vozače da se pridržavaju ovih mjera. Predviđene jesu sankcije, ali kažem prvenstveno, znači da ne bi došlo do ugrožavanja sebe ili drugih sudionika u prometu. I ono što je najvažnije, krenite na vrijeme kako biste izbjegli žurbu i nervozu koja vas može koštati kazne ili, ne daj Bože, nesreće. Blagdani su iza nas, a oni rijetki koji su uspjeli sačuvati pokoju kunu polako odlaze na skijanje. Na istoku Hrvatske i dalje najpopularnija Francuska, jer posljednjih godina upravo njihova skijališta pružaju najbolji omjer cijene i kvalitete. O teškoj financijskoj slici društva govori i sve veći broj last minute putovanja. Zima na istoku Hrvatske još uvijek nije pokazala svoje zube. Prije desetak dana živa u termometru dosezala je gotovo 15 stupnjeva, a i na ozbiljan snijeg ćemo izgleda morati pričekati. No za neke i onako puno važnije da snijega ne nedostaje u zimovalištima diljem Europe. Mi radimo skijanje gotovo isključivo i najviše onaj školski termin. Znači u ovom slučaju to od 2. do 9. siječnja. I to je termin koji je najposjećeniji, termin koji mi radimo s organiziranim prijevozom. I destinacija koju radimo je Francuska. I to isto tako godinama. Vrlo malo radimo Italiju i radimo Austriju. Razlog je i više nego očit. Cijena. Francuska je s godinama postala jedna od jeftinijih destinacija, a upravo su takve primjerene džepu većine stanovnika istočne Hrvatske. Cijena recimo za jednu obitelj u Francuskoj s organiziranim prijevozom, sa ski kartom, sa najmom apartmana je cirka 10.000 kuna, dok recimo jedna destinacija u Austriji naravno puno više od toga košta. Blagi oporavak hrvatske ekonomije ipak se nije odrazio na broj putovanja, jer prodanih aranžmana otprilike je jednako kao i prošle godine, ako ne i manje. I dok neki čekaju last minute ponude, drugi se ne odlučuju na putovanje zbog razloga posve drugačije prirode, terorističkih prijetnji. Obzirom da su to ove Francuske Alpe, bilo je pitanja, ali samo pitanja, ali ne konkretnih stona. Sad, da li je to utjecalo na nekakve nove ljude, na njihovu odluku, da li će doći ili ne, to ja sad ne znam. Ali sudeći prema ovome što čujem od kolega iz recimo iz Zagreba, ipak je to poremetilo ovogodišnje aranžmane vezano za skijanje, da ne govorim aranžmane koji su bili vezani za advent u Parizu i nekakve velike gradove. U razgovoru s Osječanima zaključujemo kako su ipak najveći problem financije, ali i navike. Sunce i more i dalje su neprikosnoveni broj jedan. Skijanje, jeste li išli možda neki... Ne, nisam ljubitelj skijanja, volim ljeto i većinom ljeta ne skijem. Živim u Švicarskoj, pa tako da mi je zimovanje i skijanje dosta poznata stvar.
i tako... Pod nosim, što bi se rekao. Tako je. Ne na skijanje, ali na doček nove godine, da. Zimovanje, skijanje? Samo preko fakulteta. U Italiji, inače ne. Razlog? Na zimovanje nisam navikao, ljetovanja redovita, ali zimovanja ništa od toga. Štiglicizam maksimalan. Nema se love. Za one koji će se pak zaputiti na zimovanje u narednim danima, korisni savjeti iz Policijske uprave Osječko-baranjske. Povjeriti vaš stan, vašu kuću susjedima, obitelji, rodbini, znači nekom od povjerenja da povremeno pregleda taj stan ili kuću, da uzme ukoliko ima neke pošte, znači da se vidi da niste otišli na neko dugo, da ne objavljujete putem društvenih mreža, gdje se točno nalazite, koliko ćete biti, jer to netko može opet uzeti kao jedan mamac da vam eto i na takav način provali u kuću. Uz poziv na oprez, jer snijeg je zabijelio i hrvatske prometnice, što drugo poželjeti nego sretan put i uživanje u zimskim radostima. U svim osječkim župama u tijeku je posveta obitelji i domova. Prema crkvenoj tradiciji svećenici pohode vjerničke obitelji obredno blagoslove dom i ukućane. Taj obred i običaj pučki se još naziva i blagoslov kuća. U okviru posvete domova vjernici daju prigodni godišnji doprinos za crkvu, takozvano lukno. No svećenici napominju da dolaze kod svakoga vjernika, bez obzira imao on za lukno ili ne. Mir i Božji blagoslov, toga neka bude u domu, niti sve drugo onda ne može biti loše, kaže Marija, kojoj je blagoslov kuće uz netom prošle božićne blagdane jedan od najvažnijih dana u godini. Blagoslov kuće naime smatra velikim trenutkom u kojemu svoj dom i obitelj stavlja pod Božju zaštitu. Ja to još od djetinjstva sam kod svojih roditelja, jel? I onda sam to nastavila kad sam se udala i tako. Evo, u braku sam 46 godine i svake godine je velečasni došao i tome se radujemo. Čekamo ga od ujutro već pripreme, doće velečasni, doće bit će blagoslovi, tako mislim jako, držimo do toga. Iako su iz doma iselila djeca, Marija je i na njih prenijela običaj blagoslova kuće i tako je stvorila novu generaciju vjernika kroz koje će nastaviti živjeti ovaj vjerski obred. U njegovom je središtu blagoslov, Božja zaštita koja je jaka koliko je jaka molitva onih koji je traže. Moja čer je jako isto velika vjernica, oni to isto drže do toga, sin i snaha isto tako primaju svećenika redovito, nema to da ne bi došao svećenik i to je veliki dan za njih sve. Svećenici podsjećaju da se blagoslov spominje već u knjizi Postanka u slici stvaranja čovjeka riječima i blagoslov ih Bog i reče. Od 20.000 stanovnika Osječkog centra na te će riječi svećenici podsjetiti oko 3.000 obitelji župe Svetih Petra i Pavla koje su se upisale za blagoslov. Oni koji primaju blagoslov prepoznaju gospodina Boga koji dolazi i blagoslivlja njihov dom, njihove žitelje i njihovo blagostanje, da bi gospodin uvijek bio sa njima i u njihovom životu. Nakon obreda blagoslova svećenik obitelji daje posebnu naljepnicu sa simbolima. Najčešće se tumači da slova označavaju imena kraljeva, Gašpara, Melkiora i Baltazara, ali neka tumačenja kažu da je to akronim latinske rečenice Christus Mansionem Benedicat, u prijevodu Krist neka blagoslovi ovaj dom. Uspomenu i svako dobro neka vam bude. Neka gospodin čuva i njegov blagoslov bije nad vama i nad vašim domom i svim onim koji vam dođu unutra. No nekad vjernici zbog obveze ili posla ne mogu biti prema rasporedu blagoslova kod kuće. Ni tada ne treba odustati od obreda jer postoji nešto što se zove naknadni blagoslov. Često se to dogodi kada se neko doseli, na primjer, u naš grad, prijavi se u župni ured i kaže velečasni, mi smo se doselili i želimo da nam dođete u naš dom, da blagoslovite prostorije u kojima mi boravimo, da Božji blagoslov bude nad nama i svim onima koji ulaze u naš dom. Inače, svećenici su u službi Božje riječi i željeli bi da se njihova nazočnost u domovima tako i shvati, te da vjernici koji su pripremili neki dar nastoje da on ostane u drugom planu. Jako puno mi to znači, još od malena, ja sam navikla tako, jel, i očisti se kuća od toga, blagosliva se, jel, i ja sam to navikla i to držim, i ne samo držim, nego i vjerujem. Jel. I to je najvažnije, novčani dar je u drugom planu, netko pripremi nešto, netko nema od čega, no grijeh bi bio reći da se ljudi ne trude po svojim prilikama. Janja za svoj dar kaže da je od srca, a to i jeste najvažnije.
Nakon iznimno uspješnog ljeta u muzeju, Muzej likovnih umjetnosti iz Osijeka odlučio je i za vrijeme ovih zimskih praznika organizirati zanimljive umjetničke radionice koje za cilj imaju zabaviti djecu, ali i usaditi im naviku posjećivanja muzeja. Kako je sjećanju u Muzeju likovnih umjetnosti rezerviran za 7 dane grafike, i prva radionica u sklopu zime u muzeju imala je jednak karakter. 7. dani grafike tijekom siječnja će u Muzej likovnih umjetnosti zasigurno privući nešto ozbiljniju publiku, ali muzej se sve više otvara i onim najmlađima, i to zanimljivim radionicama otvorenog tipa koje će se održavati sve do petka. Djeca će raditi svaki dan različitu likovnu tehniku, znači te radionice se ne vežu jedna na drugu, svaki dan je nešto novo, prilagođeno je različitim uzrastima. Imamo djecu od 3,5 do 14 godina, sa ovim najmlađima uglavnom ostaju roditelji, barem jedan dio dok se oni ne opuste. Primamo do 25 djece na dan. Danas smo bili puni, što nam je izuzetno drago. Inspiracija za ovu prvu radionicu bili su izloženi bakrorezi i bakropisi iz plemičkih zbirki Slavonije i Srijema. Ova mlada populacija na zadanu je temu odgovorila jednom prilično originalnom tehnikom. Radimo tehniku slijepog tiska zato što ona zahtjeva najmanje pripreme, no nije tehnika slijepog tiska u potpunosti. Naime, mi stavimo indigo papir kako bi djeca vidjela ipak nekakav ton, nekakvu teksturu i osjetila što to zapravo znači, jer grafika je umjetnost multioriginala, oni mogu više otisaka napraviti od svoje jedne matrice. U nastanku pravih malih umjetničkih dijela korišteni su razno razni materijali poput drvenih bojica, kolaža, kartona i tkanine. Ideja je znači da oni osjete teksturu, da osjete koliko je potrebno snage da se ta preša okrene. Mi smo im dali različite materijale jer upravo zbog tih materijala oni dobe različitu dubinu u krajnjem otisku, i to je ono što je raznoliko slijepog tiska, ali i grafike općenito. Napravila sam nešto od cvijeća, zato mi je kod kuće uvijek dosadno, pa onda radim, napravila sam to tu kad me mama dovezla nešto tamo na potretu. I to nešto ti se sviđalo, onda si odlučila to napraviti, ha? E, a što nam to skrivaš iza leđa? To već neki tvoj drugi otisnuti rad, ha? Da. Šta si nam tu radila? Neku tetu koja je tamo i na potretu. Mogu ti reći da ti teta dobro ispala? Napravila sam, znači, jedan mali okvir okolo slika. A to si vidjela negdje ovdje na zidu ili? Da. I kako si zadovoljna, kako to ispalo? Pa dobro. Kako ti se sviđa pa ovdje? Pa imam puno u sobi slika. Aha, pa zašto ne bi bila još jedna, a? Kako ti se sviđa ovdje? Dobro. Bila sam puno na super akademijama i to. Pa mi se onda svidjelo. Po završetku radionice ponešto modificiranog slijepog tiska uslijedila je provjera koliko su vjerno mali umjetnici odgovorili na temu, a rezultatima su mogli biti i više nego zadovoljni. I općenito im se sviđa na ovaj način provoditi slobodno vrijeme. Došao sam ovdje da bi vidio kakav je to osjećaj na radionicama, i stvarno mi je super i... Bolje nego kod kuće za zimske praznike, ha? Da. Ja kod kuće nemam baš ništa za raditi. Ako u tim riječima prepoznajete i svoje dijete, mjesta na radionicama još uvijek ima, a potrajat će sve do petka 8. siječnja s izuzetkom blagdana Sveta Tri Kralja. Svakog dana od 10 do 12 na programu je neka nova umjetnička tehnika, pa će svako dijete moći pronaći nešto po vlastitom ukusu. Vratar našičkog rukometnog prvoligaša Nexa Martin Juzbašić uvršten je u najbolju momčad regionalne SEHA lige za prosinac 2015. Veliko priznanje uvrštenjem u najbolju sedmorku iskusni je našički vratar zaslužio s dva upečatljiva pobjednička nastupa Nexa. Najprije protiv Novosadske Vojvodine u Našicama skupio 13 obrana, a potom je u najveće prosinačko iznenađenje regionalne lige pobjedu Nexa protiv slovačkog prvaka Tatrana u Prešovu Juzbašić utkao 14 velikih obrana. Nakon prvog dijela sezone Nexa se nalazi na 6. mjestu među 10 klubova SEHA lige s 21 osvojenim bodom. I
I utorak će diljem zemlje biti pretežno oblačan s oborinama koje se u unutrašnjosti zemlje očekuju većinom u drugom dijelu dana. U kontinentalnoj će Hrvatskoj povremeno padati snijeg, mjestimice će biti i kiše koja će se smrzavati u dodiru s tlom, a u jutarnjim je satima ponegdje moguća i magla. Puhat će slab jugoistočnjak i istočnjak. Jutarnje temperature zraka bit će između -12 i -7 Celzijevih, dok će se najviše dnevne u kopnenoj Hrvatskoj kretati većinom od -2 do 3 Celzijeva stupnja u plusu. Bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Dnevnika. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.